Velika Kladuša oplakuje prerani odlazak Elme Šakanović, koja je preselila na bolji svijet nakon porođaja. Elma je na svijet donijela zdravu djevojčicu, malu Unu, ali nažalost njeno srce prestalo je kucati ubrzo nakon tog radosnog trenutka. Iza nje su ostali tek rođena kćerkica i suprug Jasmin. Ova tragedija duboko je pogodila mnoge koji su poznavali Elmu, opisujući je kao izuzetnu, brižnu i voljenu osobu. Njena toplina i dobrota ostavili su neizbrisiv trag u srcima svih koji su je sreli. Nakon Elmine tragične smrti, brojni prijatelji i porodica oglasili su se na društvenim mrežama. Među njima je i Amalija Ćatić, koja je podijelila bolne riječi opisujući trenutke velike tuge. Dok jedan otac čeka vijest najradosniju koja mijenja njegov život, u tom trenutku dobija da je jedno dobro, a drugo, nažalost, izgubilo bitku sa životom. Elma naša, da ti, dragi Allah, podari lijepi dženet. Zauvijek ćeš ostati u našim srcima. Na Facebook profilu Elminog supruga Jasmina pronašli smo i ljubavnu poruku koju je posvetio svojoj supruzi samo 15 dana prije njene smrti. Uz zajedničku fotografiju s Elmom 1. novembra napisao je: Naša ljubav raste svakim danom, a s tobom, uz sebe, svaki trenutak postaje poseban. 2 godine, ali kao vječnost sreće i ljubavi. Hvala ti što si moja zauvijek. Ove riječi svjedoče o velikoj ljubavi i povezanosti između Jasmina i Elme, čiji će prerani odlazak ostaviti neizbrisiv trag. Porodica, prijatelji i cijela zajednica Velike Kladuše dijele tugu i pružaju podršku Jasminu i njihovoj tek rođenoj kćerkici Uni. Podsjetimo, nakon vijesti o preranoj smrti, Elmi Šakanović, koja je preselila na bolji svijet nakon porođaja, oglasio se Elvedin Šakanović s bolnom porukom koja je dirnula mnoge. Njegove riječi prenose duboku tugu, ljubav i obećanje. Sa tugom u našim srcima obavještavamo vas da je na bolji svijet preselila naša Elma Šakanović. Za ovaj svijet bila si predobra i hvala ti za sve. Nama u amanet ostaje tvoja princeza Una. Obećavamo ti da joj na ovom svijetu neće faliti ništa, ništa osim tebe. Da ti, dragi Allah, podari lijepi dženet i vječni rahmet. Elma je, kako rekao smo, iz Velike Kladuše, a inače živjela je u Minhenu sa suprugom Jasminom.